Rusija, grad Veliki Novgorod. Drevni Kremlj u centru grada. Oko Kremlja je napravljen obrambeni jarak. Voda mora teći kroz ovaj jarak. No vode ovdje već odavno nema. Ostale su male lokve. Cijelom dužinom jarka s gradske strane nema vode. Nešto vode dotječe nakon obilnih kiša. I u proljeće kad se snijeg otopi. Dakle, jarak nije prepreka za neprijatelja. I nema fortifikacijsko značenje. Imajte na umu da jarak ima ravno dno. Jarak drevne tvrđave nije ispunjen vodom. Budući da se dno jarka nalazi više od rijeke Volhov koja teče u blizini. Voda ne može napuniti jarak. Voda ne može teći prema gore. To je razina dna tvrđavskog opkopa. A evo i vodostaja u rijeci. Razlika u razinama je jasno vidljiva. U prošlosti je vodostaj rijeke bio veći. Voda je stigla do padine u blizini zida tvrđave. Tamo je bila obala rijeke. Pokazujem prstom gdje se nalazi razina dna tvrđavskog opkopa. Otprilike na ovoj visini. Ovdje je trenutni vodostaj. Razlika je oko 2 metra. Novgorodski Kremlj prije je stajao na rubu vode. Tamo je bila voda. Mnogo viši nego u naše vrijeme. Cijelo ovo pješčano područje bilo je pod vodom. Pokazat ću vam iz drugog kuta. Ova pješčana plaža prije je bila dno rijeke. Ovdje je tekla voda. Voda je stigla do ovih lukova napravljenih u zidu tvrđave. U tom će slučaju jarak tvrđave s gradske strane biti malo ispunjen vodom. Kremlj u Velikom Novgorodu izgrađen je na drugom vodostaju. Ali tada se količina vode znatno smanjila. Tada je jarak tvrđave postao suh. Povijest znanosti skriva od ljudi činjenicu značajnog smanjenja količine vode u nedavnoj prošlosti.